Nakon 53 godine Stubička Slatina dobiva vatrogasni dom. Dobar dan, nalazimo se u Stubičkoj Slatini i danas smo nakon 53 godine potpisali ugovor za izgradnju vatrogasnog i društvenog doma. Vatrogasni dom bude imao 3 garaže, a na katu bude društveni dom, tako da i Slatina dobi društveni dom kak imaju i sva ostala naselja. Kroz 9 mjeseci to bi trebalo biti gotovo, a mi nastavljamo naš veliki investicijski ciklus koji sad već godinama traje. Nakon Andraševca, Mokrica, Gornjeg Oroslavja i Slatina bude dobila svoj dom. A ovo je samo nastavak investicijske politike koju kao grad radimo. Dragi ljudi, pratite nas jer još puno dobrih stvari nas čeka ovu godinu.